Sportaši svojim su građanima priuštili puno zadovoljstva u proteklom tjednu. Nakon što su dakle nogometaši pobijedili Dinamo i osvojili kup, novi razlog za slavlje Riječanima su dali vaterpolisti Primorja. I u trećoj finalnoj utakmici prvenstva Hrvatske su pobijedili Mladost, ovoga puta 13-7, i na taj način osvojili prvenstvo koje su čekali dugih 76 godina. U seriji je tako 3-0, a sve tri pobjede bile su po 6 razlike. Dakle, uvjerljivo. Primorje je do toga došlo bez i jednog poraza u ligi, a ova sezona za njih je fantastična. Naime, momčad Ivana Asića već je osvojila Jadransku ligu, kup i prvenstvo Hrvatske, a kao što znate, sudjelovat će i u završnici Eurolige. S druge strane, Mladost se vratila na velika vrata. Nakon dugog niza godina u funkciji druge pratilje prvaku, Žabci su ove sezone napravili veliki iskorak. Pobjeda nad Jugom u polufinalu prvenstva Hrvatske svakako je znak da su Kobešak i njegove bebe na pravom i jedinom ispravnom putu ozdravljenja nekada giganta svjetskog vaterpola. Jedina medalja koja nam je falila, zbog ovoga smo se okupili ovdje, zbog ovoga išao ovaj projekt od 4 godine, mislim da je bilo danas predivno. Moje mišljenje, danas je bilo nemoguće izgubiti i da je Mladost bila od nas bolja ko mi od nje, ajmo reći nekih 40%, mi ne bi mogli danas izgubiti jer ova predivna publika nas je nosila, ova atmosfera koja se pamti, ja je dugo nisam doživio na vaterpolo terenima. Mislim da smo zasluženo, suvereno osvojili, kroz cijelu godinu smo bili daleko najbolja momčad, napravili smo nešto što mislim da niko nije, bez izgubljenog boda smo od početka do kraja cijelu sezonu napravili, to će biti teško ponovljivo. Nekako smo bili nekako vječiti drugi, evo konačno, došao je taj san, otvario se taj san, došao je taj dan da smo mi najbolji, znači osvojili smo prvenstvo države bez izgubljenog boda. Mi imamo jednu nevjerojatnu tradiciju, dugu 105 godina. Jedan klub s kojim se možemo svi ponositi, svi građani Rijeke koji se možemo ponositi. Čestitke Primorju na kraju na osvojenom naslovu prvaka, prvom pod ovim imenom. A jedan naslov je već osvojen, podsjećamo davne 1938. godine pod nazivom Viktorija. Malo povijesti, neće škoditi nikome za kraj. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr.